Dragi slušatelji, dobar dan. Idućeg tjedna će se na Širokom brijegu održati predavanje na temu Bog je ljubav, koju će kroz svoj život i svjedočanstvo približiti hrvatski branitelj, sportaš i publicist, sudionik obrane Vukovara, te jedan od sedmorice koji su preživjeli Ovčaru, gospodin Vilim Karlović. Više informacija o spomenutom predavanju u današnjim vijestima plus doznaćemo od naše gošće, gospođice Danijele Mustapić. Gospođice Mustapić, dobar dan i dobrodošli na naše frekvencije. Dobar dan i lijep pozdrav svim slušateljima Običnog radija. Evo, za početak razgovora recite nam kada i gdje će točno biti održano predavanje na temu Bog je ljubav. Dakle, ovo svjedočanstvo o snazi oprosta našeg branitelja Vilima Karlovića bit će održano na Širokom brijegu u kinu Borak sljedeću srijedu 19.6. s početkom u 8 sati. Možete li nam ukratko predstaviti predavača gospodina Vilima Karlovića? Naravno, evo, kao što ste naveli, to je hrvatski sportaš i publicist i autor knjige svog svjedočanstva kako sam preživio Vukovar i Ovčaru, ali prije svega aktivni svjedok Božje ljubavi i prisutnosti u svom životu i nadamo se da će nam to uspjeti posvjedočiti na Širokom brijegu, znači 19.6. On je jedan od sedmorice preživjelih sa stratišta Ovčara i upravo svoj život zahvaljuje Božjoj intervenciji o kojoj piše u knjizi i svjedoči u svojim predavanjima. Naime, u trenutku kada je mislio da je njegov život završen, da je došao kraju, jer znamo da je oko 260 ljudi poginulo na Ovčari, a on je jedan od sedmorice preživjeli, tada se dolazi do jedne čudesne Božje intervencije, kako on to naziva, i dvije, znači, neprijateljeve formacije se bore za njegov život. On tu biva spašen i dalje, evo, pozivam sve da poslušaju, da ne idemo u detalje. Stoga danas svjedoči na koji način ga Bog spasio i zašto svoj život duguje njemu. Ne samo tu kada je preživio stratište Ovčaru, nego i kasnije u životnim padovima koji su mu se događali. Mm-hmm. Tako da iz tog životnog iskustva lijepo je čuti kako nas Bog uvijek podiže. Otkrite nam kako ste se baš odlučili evo za odabir ove teme predavanja koja povezuje i vjeru i u Boga i ljubav prema domovini. Pa evo, kao što sam rekla, Vilim svoj život dugo je gospodin, stoga uvijek svjedoči o njegovoj ljubavi i prisutnosti, a naravno kao hrvatski branitelj značajka mu je i ljubav prema domovini. I možda da upotrijebim najbolje citat Svetog Ivana Pavla II. Koji kaže da je jedini način da se oslobodimo dramatičnih posljedica ratova domoljublje. Domoljublje nije nacionalizam. Nacionalizam znači priznavati i nastojati samo oko dobra vlastite nacije, a da se ne vodi računa o pravima drugih. Dok domoljublje, naprotiv, priznaje svim drugim nacijama ista prava koja se traže za vlastitu domovinu, te je stoga put za urednu društvenu ljubav. Pa stoga željeli bismo da, kako na ovim našim prostorima, tako i u cijelom svijetu koji je sada pod stalim nekim prijetnjama rata, upravo ovaj način čiste ljubav prema svojoj domovini i priznavanja istog svim drugim narodima i nacijama bude put kojim ćemo svi krenuti. A upravo o tome govori i svjedoči naš hrvatski branitelj, pa zato smo odabrali upravo tu temu Bog i ljubav. A glavna značajka, glavno svojstvo gospodina je upravo to da je ljubav, toga zato taj naslov. I za kraj našeg razgovora imate li neku poruku za slušatelje? Naravno, evo, pozivam prije svega sve hrvatske branitelje kako na našem području, tako i šire, da dođu, poslušaju ovo svjedočanstvo, jer je prvenstveno za njih. I da znaju da nismo sami, da u najgorim životnim situacijama, kada čovjek misli da je ostavljen, ni tada nije sam, kao što će i Vilim posvjedočiti što se njemu dogodilo. A evo, mi mladi smo tu uz njih. Također pozivamo i sve mlade da dođu i čuju na kakvoj žrtvi se stvarala domovina i da jednostavno osvijeste taj nacionalni osjećaj, više poštuju, ljube i naravno ostaju tu gdje. Gospođice Mustapić, veliko hvala na odvojenom vremenu i svakako puno sreće u daljem radu želimo. Hvala vama i još jednom lijep pozdrav svim slušateljima.
Gošća današnjih Vijesti Plus običnoga radija bila je gospođica Danijela Mustapić, s kojom smo razgovarali o predstojećem predavanju na temu Bog je ljubav, koju će kroz svoj život i svjedočanstvo približiti hrvatski branitelj, sportaš i publicist, sudionik obrane Vukovara te jedan od sedmorice koji su preživjeli Ovčaru, gospodin Vilim Karlović. Gospodin Vilim Karlović, podsjećamo, predavanje će se održati u kinu Borak na Širokom Brijegu 19. lipnja.